Dobar dan, poštovane kolegice i kolege. Izuzetno mi je zadovoljstvo da vam se danas mogu obratiti i pozdraviti vas i otvoriti ove dane osiguranja. Ove godine imamo dane osiguranja u malo neobičnom formatu i kada smo razmatrali na koji način u ovoj trenutnoj situaciji napraviti dane osiguranja, bili su sve opcije na stolu. Jedna opcija je bila naravno da se podružimo u fizičkom obliku u tradicionalnoj Opatiji. Druga je bila opcija radikalna da uopće ove godine ne održimo dane osiguranja, ali zadovoljstvo mi je reći da su sve naše članice jednoglasno odlučile da moramo nastaviti tradiciju, da moramo nastaviti naš kontinuitet dana osiguranja i stoga se ovaj put obraćamo svima vama u digitalnom obliku. Pred nama je jedna, što se mene tiče, jako dugačka godina, ali isto tako i jako zahtjevna godina. Ne trebam posebno govoriti o pandemiji, o potresu u Zagrebu, ali isto tako i o zakonodavnim promjenama u 2020. godini koje najviše vidimo kroz nove orijentacijske kriterije Vrhovnog suda. Sve ove promjene utjecali su na naše poslovanje, utjecali su na premijske prihode koje smo ostvarili, ali isto tako utjecali su i na našu profitabilnost kao osiguravajućih društava. Ono što je s druge strane dobro, da bez obzira na sve izazove koje smo imali, uspjeli smo održati kontinuitet našeg poslovanja, uspjeli smo unatoč svemu se pokazati kao dobar i otporan partner našim klijentima, našim osiguranicima i našim oštećenicima, odnosno potrošačima naših usluga. I ono što je najbitnije, uspjeli smo izvršiti onu našu temeljnu zadaću, a to je isplata osigurnine našim osiguranicima ili trećim osobama oštećenicima. Brzo smo reagirali na potres u Zagrebu. Obradili smo preko 6.000 šteta i isplatili smo preko 200 milijuna kuna osigurnine. Sve to daje nam za mogućnost i za pravo da se možemo nadati boljim promjenama u budućnosti i da očekujemo da ćemo nastaviti naš posao raditi dobro i kvalitetno kao i do sada. Ne samo da smo dobro radili svoj posao, nego smo i pokazali društvenu odgovornost. Bilo društva pojedinačno, bilo zajednički putem Hrvatskog ureda za osiguranje, isplatili smo donacije za borbu protiv pandemije koronavirusa. Kako smo se premijski kretali? U prvih 9 mjeseci bilježimo pad tržišta u premijskom dijelu od otprilike 1,5%. S jedne strane i dalje imamo rast u neživotnim osiguranjima od 4,5%, dok s druge strane vidimo pad premijskih prihoda u osiguranju života od gotovo 15%. No kada promatramo strukturu premije po glavi stanovnika u Republici Hrvatskoj, koja se kreće na godišnjoj razini oko 350 eura, i uspoređujemo to sa Europskom unijom gdje je prosjek preko 2100 eura, onda vidimo da prostora za rast i dalje ima. Ono što smo pokazali u ovoj godini, odgovornost, kontinuitet poslovanja, rezistentnost, zaštita zdravlja naših osiguranika daju nam za pravo da ćemo tijekom iduće godine se opet vratiti u stare sfere rasta i da je ovo bila samo jedna loša godina kada smo ostvarili pad naših premijskih prihoda. Svima vama želim ugodne dane osiguranja, želim da ih iskoristite na najbolji mogući način i želim vam svima nama da se vidimo na idućim danima osiguranja u Opatiji. Dobar dan svima. Koristim ovu priliku pozdraviti sve uzvanike ove međunarodno znanstveno-stručne konferencije Hrvatski dani osiguranja 2020. Naravno, poimenično pozdravljam i vaše uzvanike koje je kolega Dobrović prije mene pozdravio kao domaćin, prije svega vaše goste iz inozemstva, a onda i predstavnike institucija kao i sve nazočne. Kao i sve konferencije i događaje koji se događali, nažalost, u ovoj godini, moram uvodno započeti sa zajedničkom temom koja je karakterizirala ovu godinu, a to je epidemija korona COVID-19 i, nažalost, ono što se dogodilo u području Zagrebačke županije, grada Zagreba i Krapinsko-zagorske županije, to je potres 22. ožujka, koji u kontekstu rada osiguravateljne industrije zasigurno ima velikog utjecaja na njihovo poslovanje, uključujući dakle i koronu koja ima svjetska obilježja. Zašto je to bitno? Zato što sama epidemija uistinu još uvijek nema poznate
okvire do kada će ona trajati, pa time i vaš rad i rad cijelog financijskog sustava je pod velikim upitnikom u smislu rizika koji proizlaze iz kretanja u budućnosti. Vjerujem da, kao što i financijski sustav, tako i vi dio, mada je u Hrvatskoj bankocentričan, preko 65% otpada na kreditne institucije, ali i tržište osiguranja je značajni faktor u tome dijelu da generira jednu stabilnost, jer stabilnost kao cilj financijskog sustava ujedno doprinosi i za potrošače i za gospodarstvenike, odnosno investitore, a na kraju krajeva i za Republiku Hrvatsku i njen kreditni rejting. Dakle, zašto to tako proizlazi? Zato što uz Republiku Hrvatsku, odnosno državu, financijski sustav je iznimno važna poluga u smislu generiranja rasta, jer nije samo gledanje vaše djelatnosti kroz prizmu davanja kredita u kontekstu banaka ili pružanje osiguravateljnih usluga, nego i generiranje i poticanje rasta, bilo na makrorazini u smislu start-upova pa do određenih industrija. Što se tiče utjecaja korona krize, pogledao sam malo rezultate na 36. od Hrvatskog ureda za osiguranje i vidljivo je da je naravno i taj utjecaj imao i na vaše poslovanje. Smanjenje zaračunate bruto premije 2,6 ili negdje 152 milijuna kuna, što zasigurno do kraja godine, s obzirom na trajanje same epidemije, će imati daljnje posljedice. Glede otpornosti samoga sustava, vjerujem da je on puno otporniji i robustniji nego je to bio 2008. godine za vrijeme protekle krize. Zašto? Zato što smo u međuvremenu imali niz zakonodavnih aktivnosti u smislu usklađenja sa pravnom stečevinom Europske unije, pa u tom smislu i bankarski dio vezano za takozvane upravljanje rizicima po Bazelu 1.2, a ovdje solventnost 1.2 što se tiče osiguravajućih društava. Uloga osiguravajućih društava vjerujem da je i bitna i u ovome dijelu u smislu samoga načina pružanja usluga i financijskih plasmana zbog njene dugoročnosti, pa u kontekstu kratkoročnih tržišnih kretanja koja trenutno imamo i prije bih rekao oscilacija ili čak špiceva koje iznimno utječu na solventnost je bitna u kontekstu same regulative, pa u tom dijelu bi se i vratio kratko na ono što smo od solventnosti 1, potom solventnosti 2 2016. poduzeli u kontekstu upravljanja rizicima, odnosno solventnosti društava za osiguranje. Ako se sjećate, sama direktiva određuje vaš rad na način da se tržišno vrednovanje imovine i obveza gleda baš po toj tržišnoj vrijednosti. Sama tržišna vrijednost, kao što rekoh, u uvjetima ovakve epidemije je vrlo nezahvalno i može izazvati oscilacije u procjenjivanju imovine, a time posljedično i na solventnost samoga društva i u konačnici na zacrtane ciljeve koje imate kao društva svaka za sebe. U tom smislu, gledajući zakonodavni okvir, vjerujem da ste i upoznati da je Europska komisija pokrenula cijeli postupak oko preispitivanja cijelog okvira direktive Solventnost 2 na bazi direktive koja je donijeta krajem prošle godine, koja obuhvaća 3 područja. Prva je vezana baš za Solventnost 2, druga je vezana za financijske instrumente u smislu trgovanja, a treća je u kontekstu sprječavanja korištenja sustava za pranje novca i financiranje terorizma. Taj dio, pretpostavljam, nakon mene će i kolega Ante Žigman kao predstavnik HANFA-e i regulatora podrobnije pojasniti. Ono što u vrijeme ovakve krize nosi naravno i rizike, ali i prilike, pa samo bi se i tu kratko osvrnuo na plan Europske komisije, dakle zeleni plan Europske unije u smislu traženja iskoraka ili strateške autonomije gospodarstva Europske unije u odnosu na ostatak svijeta, dakle kroz taj nazivnik zeleni akcijski plan, a on ujedno podrazumijeva provedbu
kroz digitalizaciju, što je iznimna i značajka vaše industrije, a onda i stvaranje otpornosti. Ako se tome još doda i četvrti element, a to je uključivost, vjerujem da i sama vaša industrija će sebe prepoznati u tome dijelu. Dodatno, vezano za zakonske izmjene koje imamo ovih dana i koje će se ticati i vas, su ovaj tjedan na rasporedu. U petak je izmjene zakona o osiguranju, a porezni zakoni koji, čuli ste, njih 4, vezano za dodanu vrijednost, za dobit, za fiskalizaciju i dohodak. Najznačajnija je izmjena vezano za dohodak u smanjenju poreznih stopa. Vjerujem da će dodatno doprinijeti u kontekstu poticanja raspoloživog dohotka za stanovništvo, a time i korištenja poluga vezano za upravljanje vlastitom imovinom. Zašto je to bitno? Sjetite se i u kontekstu potresa, sjetite se u kontekstu prirodnih nepogoda koje imamo i koliko je to, nadam se doznaćemo taj podatak i sa današnje konferencije, koliko je to utjecalo na poticanje našeg stanovništva da se odgovornije ponaša prema upravljanju vlastitom imovinom u kontekstu njenog osiguranja. U tom smislu, zaključno, vjerujem da će današnje izlaganja, a i rasprave uroditi određenim idejama u smislu sagledavanja ove tematike na kvalitetan način u ovome predstojećem kriznom razdoblju i da ćemo iz svega ovoga izići otporniji i jači. Hvala lijepa.